Dragi gledatelji i gledateljice, dobro došli na Atma kanal. Moje ime je Nitaj Paramananda. Tema današnjeg predavanja je proročanstvo iz centra galaksije ili ulazak u novu galaktičku godinu. Dakle, kao što smo već najavili, imamo prolaze kroz portale, onih 40 dana portala, ako računamo i kičmu Colkina, koja se nalazi između onih portala, znači to su dani izrazito visokih frekvencija. Dakle, evo došlo je vrijeme ulaska u novu galaktičku godinu. Kao što sam prošli puta rekao, razne vjere, razne religije, razni duhovni procesi i tako dalje imaju svoje mjerenje vremena prema dolascima avatara, velikih proroka, mesija, što je sasvim u redu, ali ova godina u koju mi ulazimo nije u tim strukturama, već je povezana sa kozmičkim energijama. Dakle, to je dan kada se potpuno mijenjaju energije, kada te kozmičke energije koje dolaze iz Hunapkua, iz centra galaksije, iz centra, da tako kažemo, materijalnog postojanja, odnosno one točke koja razdvaja duhovno i materijalno postojanje, iako je u istom vremenu, u istom trenutku se radi o istoj energiji, opet je različita, to je ta Čintja Beda Veda Tatva, dakle dolazi iz samog izvora, Sarva Karana Karanam, uzrok svih uzroka. Ta energija koja nam dolazi svake godine, znači 26.7., ukazuje da su se promijenile kozmičke energije, da se mijenjaju kozmički pravci i gdje će fokus biti sljedeće godine. Dakle, kada sam govorio u jednom od ovih energetskih izvješća na početku ove godine, govorili smo o stazi Kaf na drvetu života, znači o Totu, Kabali i drvetu života kao takvom. I sada kada gledamo ovu kozmičku godinu u koju ulazimo, vidimo jako puno sinkronizacija, vidimo jako puno sličnosti, a neke stvari su opet imalo dodatno objašnjene. Znači, 26.7. ulazimo u tu galaktičku godinu, 25.7. imamo dan van vremena, 5 dana prije dolaska te galaktičke godine, galaktičke maje nisu radili, idemo reći, praktički ništa. Bili su po navodnicima ništa, jer duhovni rad je itekako rad, ali nisu radili gotovo nikakve svoje druge djelatnosti. Tih 5 dana bili su u dubokoj meditaciji, tih 5 dana bili su u dubokoj molitvi, u kontemplaciji, što sam učinio tijekom ove galaktičke godine. To je zapravo najveličanstveniji događaj i dan tokom ove naše godine, kako ju mi mjerimo u gregorijanskom kalendaru. I jako je dobro da iskoristimo tu priliku za svoj duhovni napredak. Dakle, ulazimo u jednu potpuno novu godinu intoniranog bijelog čarobnjaka. Intonirani ton je ton koji znači ili koji postavlja pitanje kako mogu poboljšati svoj potencijal. Čeka nas izrazito moćna godina. Koliko god se najavljuju apokalipse, ovo, ono i tako dalje, razno razni događaji, ova godina je izrazito moćna godina za duhovni napredak, naravno svaka godina je moćna godina za duhovni napredak, ali energija, ove kozmičke energije koje sada dolaze, nešto su posebno. Znači, intonirani bijeli čarobnjak postavlja pitanje kako mogu poboljšati svoj potencijal. Što trebam poboljšati u svim aspektima svoga života. Prije nego što objasnimo ovog bijelog čarobnjaka i pečate koji nas prate, znači cijelu sljedeću godinu praktički do sredine ljeta, sljedeće godine 2024. idemo objasniti par stvari što u stvari radi galaktička joga, što u stvari radi bijeli čarobnjak. Zašto su Maje prakticirali to što su prakticirali? Dakle, ove vježbe, meditacije, majanske mudre,
majanski sveti položaj, galaktička joga, joga sinkronizacije, praćenje Colkina, zapravo nas uvodi u jedno reintegriranje DNK. Dakle, mi možemo doslovce mijenjati energiju na najdubljim staničnim razinama kako bismo je kodirali za budućnost, ne samo za ovaj život, nego i za sljedeće živote. Neke stvari zbog prarabda karme, one nemijenjajuće karme ili one karme koja se izrazito teško mijenja, nije moguće ukodirati da bi odma dovele do promjene, ali tokom vremena, tokom života i u sljedećem životu, ako ga bude, a ukoliko ne dostignemo neko oslobođenje, mi možemo reintegrirati DNK, možemo reintegrirati neuronske veze unutar mozga. Dakle, možemo harmonizirati svoj muški i ženski princip energija. Dakle, oni stupovi na drvetu, na kabalističkom drvetu života. Znači, sa ovim meditacijama, sa praćenjem ovog Colkina, mi rastvaramo blokade unutar svoga tijela. To radimo, naravno, uz duhovne vježbe. Nije dovoljno samo praćenje kalendara. Znači, možemo harmonizirati čakre, možemo jačati čakre, širimo svjetlosno tijelo, primamo jako visoke frekvencije, primamo informacije iz kozmosa, iz svemira, kako i na koji način treba djelovati. Znači, imamo jedno širenje svijesti, pokretanje potpuno nove energije, povezivanje sa energijom majke zemlje i kozmičkom svijesti, koje se dodatno može raditi uz meditacije, Merkava meditacija, rekli smo galaktičke joge i tako dalje. Povezujemo se sa svojim svjetlosnim tijelom. Dakle, na neki način mi radimo ono što je neophodno da bi osoba postala, kako se to kaže u gnosticizmu, solarni čovjek. Solarni čovjek ili osoba solarne svijesti je u stvari osoba koja duboko ulazi u svoj duhovni život, koja postaje samospoznata. Znači, moram se malo potpomognuti sa šalabakterom da ne bi nešto važno propustio da vam kažem za ovog intoniranog bijelog čarobnjaka. Dakle, bijeli čarobnjak je duhovna energija. Rekli smo prošli puta da su ti pečati, da su ti nazivi dati kako bismo mi se lakše povezali sa energijama, kako bismo shvatili što te kozmičke energije u stvari rade, zašto dolaze, koja je njihova namjena, koja je njihova funkcija. Dakle, taj bijeli čarobnjak poravnava svoju volju sa božanskom voljom. To je osnovna funkcija bijelog čarobnjaka, povezivanje naše volje sa božanskom voljom. Sljedeća funkcija mu je, znači, mi ulazimo u godinu samoosnaživanja. Bijeli čarobnjak nama pomaže da ulazimo u proces samoosnaživanja, samoprihvaćanja i rada na vlastitom integritetu. I po pitanju duhovnosti, i po pitanju naših možda i materijalnih planova, ciljeva i želja, ali ono što je vrlo važno je po pitanju komunikacije. Ovdje se ne radi samo o komunikaciji sa našom okolinom, koja je izrazito važna. Radi se o jednoj drugoj stvari, kako komuniciramo sa sobom. Kako komuniciramo sa naddušom, paramatmom, dakle sa vrhovnim bićem koje prebiva u našem srcu, kako komuniciramo sa apsolutnom istinom, kako komuniciramo sa svevišnjom božanskom osobom. Bijeli čarobnjak nas uvodi u svijet brahmanskih, šamanskih djelatnosti, rada na trećem oku. Dakle, bijeli čarobnjak postaje jedan centar ove godine za naš duhovni razvoj. To je jedna izrazita duhovna ekspresija samom meditacijom na bijelog čarobnjaka. Znači, na tu duhovnu energiju već se stvari na duhovnoj razini počinju mijenjati. Naravno, ovdje kada vidimo ostale energije, onda nam je jasno da neke stvari moramo pospremiti. Zato je postojao ovaj period 5 dana šutnje prije ulaska u novu galaktičku godinu. Znači, vidjeti gdje su moje blokade,
što sam učinio ove godine, zašto neke stvari nisam promijenio, zašto neke stvari možda nisam niti pokrenuo, zašto sam nekim stvarima napravio najbolje i najviše što sam mogao, a rezultati su bili puno manji ili manji od očekivanoga. Znači, kakve se energije, kakve se promjene dešavaju u mome biću. Dakle, ova godina će nam pružiti apsolutnu mogućnost da napravimo jednu veliku promjenu u svome životu. Ona će biti postepena, jel tako? Buda je govorio, neka ta promjena uvijek krene, neka počne sa prvim korakom. Mi ćemo napraviti brojne korake u ovoj godini. Mi smo i do sada napravili brojne korake. Ali ono što nas u stvari sprječava su dvije osnovne stvari. Još uvijek potreba i želja za uživanjem u materijalnoj egzistenciji, u materijalnom svijetu. I druga stvar je duboki otpor i strah prema razvijanju vlastite moći. Vlastite snage, kada kažem vlastite moći, ne mislim u smislu ega, pogotovo ne u smislu alter ega, već naprosto dubokog straha od povezivanja sa božanskom istinom. Što je to što će stvarno Bog odrediti za mene i za moj život ako prihvati moje molitve? Pogotovo ako su te molitve duhovne prirode. Nije samo ispunjavanje materijalnih želja. Znači, ovaj bijeli čarobnjak bi nas trebao dovesti u jedno prirodno stanje postojanja. I tu nas, ka tome nas vodi njegov vodič u ovoj godini, a to je bijeli vjetar. Bijeli vjetar je energija kozmičkog vjetra. To je ona energija koju, poput vjetra, sjeverca, južnih vjetrova ili kakvih god hoćete vjetrova, mi vidimo njihovo postanje po tome da što ih osjećamo. Ali ne možemo ga vidjeti svojim očima. Tako galaktičke energije, bijeloga vjetra, mi ne vidimo svojim očima, ali ćemo osjetiti duboko njihove promjene. Jer bijeli vjetar je energija koja nam govori o sadašnjem trenutku. Dakle, da bismo uspjeli ovaj intonirani bijeli čarobnjak sprovesti u djelo, najbolje što možemo, bijeli vjetar nas uči, podučava, vodi nas da živimo u sadašnjem trenutku. Sadašnji trenutak znači otpustiti tugovanje i bol prošlosti i odbaciti strahovanje za budućnost. Zato djeca, kad se igraju, potpuno ozbiljno doživljavaju svaku svoju igru, jer su oslobođena, ne razmišljaju o prošlosti, ne strahuju za budućnost. Tu su mama i tata da se brinu, naš jedini zadatak je da se igramo. I zato oni mogu biti potpuno skoncentrirani što god da rade, kada uđu duboko u to. Naravno, imamo i hiperaktivnu djecu koja je to možda malo teže, ali princip ste shvatili. Znači, bijeli vjetar je sadašnji trenutak. To znači rad na sebi. Ako želimo ući u ovu duboku mistiku, u ovu magiku, u ovu energiju najviših frekvencija, moramo vidjeti, moramo proučiti, moramo analizirati što se dešavalo u našoj prošlosti i zašto. Kakve su arhetipske sjene nastale iz toga? Gdje sam gubio ili gdje gubim energiju? Što je to što blokira moje ciljeve, planove, moje projekte za budućnost, moje želje za budućnost? Dakle, dokle god se nalazimo u tim gabaritima da ne razumijemo neke stvari koje se dešavaju, ili ih možda i razumijemo, ali ih je teško prihvatiti, teško nam je planirati, teško je nas staviti u taj takozvani okvir duhovnog života, da duboko uđemo u tu transcendenciju, nije moguće takve stvari postaviti na takva mjesta, na takve visoke energije, ukoliko se ne pobrinemo za ove niže energije, za ove sjene arhetipa, za ove sjene koje se nalaze na našim čakrama. Mnogi klijenti, mnogi prijatelji koji dolaze,
kod moje supruge i mene, upravo rade ove stvari. Shadow work, gdje sam zapeo, gdje su blokade, kako da to promijenim. Ili kako da vidim koje su istinske snage, koje su planetarne snage i koje su blokade na mojim energetskim tijelima. Što mi planete, što mi kozmos ima reći o tome? Kako bih se suočio ne sa svojom istinom kako ju ja vidim, nego sa svojom istinom kako ju vidi kozmos, kako ju vidi svemir. Dakle, bijeli vjetar nama pomaže da uđemo u tu koncentraciju, jer bijeli čarobnjak govori o otvaranju čakri, govori o otvaranju energetskih centara, govori o dubokom povezivanju sa energijom koja dolazi iz šeste čakre. Dakle, tu imamo vodiča, to je nešto što nas, ne samo da nas vodi kroz život i koji nam pomaže da vidimo koja je ova naša sudbina, koje je ovo naše proročanstvo godine, već nam daje i uputstvo kako ćemo uliti snagu i moć u najveću snagu mistike, a to je onaj okultni kin o kojem ću reći nešto kasnije. Dakle, sa kosmičke točke gledišta, osim ove godine bijelog čarobnjaka koja ide kroz taj vodič bijeloga vjetra, imamo i energiju crvene zmije. Kakva je to energija? To je kozmička energija pročišćenja. Jer vidite kako su te stvari u kozmosu savršeno poredane, kako su one povezane. Imamo bijelog čarobnjaka koji nas uvodi u samo osnaživanje. Jer vidite šta radi bijeli vjetar i šta radi crvena zmija. Crvena zmija pročišćava. Ona nas tjera da otpustimo stare stvari, ne trebaju nam više u životu. Zalijepili smo se za njih, ali nam u stvari nisu potrebne. Već smo ih prerasli ili smo upravo u toj fazi da to prerastemo. Stojimo na raskršću. Ili ću pristati na transformaciju ili ostajem zarobljen u matrici. Zato ovaj bijeli čarobnjak nama daje energiju samo osnaživanja, samo prihvaćanja. Ne možemo shvatiti svoj integritet. Ne možemo sebe niti osnažiti, niti prihvatiti istinski ukoliko ne pročistimo ove energije prošlosti. Crvena zmija kaže otpusti stare strukture, aktiviraj čakre, aktiviraj duhovni život, aktiviraj svoj devocijski odnos prema Bogu. Mora postojati aktivacija, međutim ne može. Ta aktivacija bit će oslabljena, bit će okrnjena, bit će doslovce kontaminirana svom našom prošlošću, svim onim stvarima koje stoje iza nas i koje svaki dan utiču na naš život. Dakle, pročišćenje, crvena zmija je pročišćenje svetom vatrom. Kao što imate u cutting rope-u kada radimo vatrene epitete, vatrena imena boginje, znači drevni ritual koji spaljuje, nećemo reći sve, ali veliki dio tih naših ili vezanosti, tamnih sila, raznih stvari koje nas jako sputavaju u životu, ovdje imate taj princip, pročišćenje svetom vatrom. Vatra je kundalini šakti, koja se postiže i kroz vježbe galaktičke joge, kroz takozvani dah vatre. Zašto nam je on važan? Zato što čisti kičmu našega života. Znači, kompletno mijenja našu strukturu na jednom dubokom energetskom nivou. Dakle, da bi u tome uspjeli, mi moramo obnoviti ove strukture aktiviranja čakri. I u tome nam pomaže crvena zmija, znači ona nam je, ta energija nas podržava tokom naredne sljedeće godine. Sve te vatre, pročišćenje, rad na sebi, joga, otpuštanje prošlosti, otpuštanje trauma itd. itd. Ja jako često govorim o tim stvarima, kao što ste mogli primijetiti i u energetskim izvješćima i u svojim podcastima, zato što tu leži jedan od uzroka zbog čega se nama stvari u životu ne dešavaju onako kako bi mi htjeli. To je ono što mi nazivamo karma. Ali ta karma uvjetovana je prošlošću, a ta prošlost uvjetovana je time kako smo djelovali, a to kako smo djelovali uvjetuje naša buduća djelovanja, naš budući život.
naše buduće borbe, uspane, padove. Sve je u tom radu, to je bazični rad koji se u vedskoj kulturi naziva anarta nivriti ili čišćenje nečistoće. Čišćenje nečistoća u srcu, rad na sebi, rad na karakteru. Znači, cijela godina mi je podržana time, ali da biste to znali, treba znati šta čistiti, zašto čistiti, koja je moja karmičko učenje, koja je moja karmička lekcija, šta istinski stoji iza toga, a što stoji iza toga da mi je netko sve rekao i još uvijek se ništa ne mijenja. Znači, čeka nas jako moćna godina. Posebno moćna zato što imamo jedan vrlo interesantan izazov, znači imamo antipodnu energiju. Energija preko koje ćemo rasti. Izazov nije samo izazov u životu, već je to energija, kako smo rekli prošli puta, preko koje mi rastemo. Ove godine, galaktičke, odnosno sad ove naredne koja dolazi, dolazi nam žuto sjeme u izazovu. Znači, s jedne strane imamo prijatelja, koji nas tjera, ajde, idemo, čišćenje, rad na sebi, nemoj biti lijen. Sa druge strane imamo izazov, a izazov je nešto preko čega duša raste. Ako ne savladamo te izazove, onda naš rast će biti rast ega. Mi ćemo imati samo svoju ideju o sebi, kako rastemo i napredujemo, a ništa se bitnoga mijenjati neće. Znači, što je nama izazov? Gdje će biti taj izazov sljedeće godine? To je upravo u kreativnim počecima, u sađenju novih uzoraka, novog načina razmišljanja, novih energija, novog načina reagiranja na izazove. Kako ćemo reagirati na te izazove? Šta ćemo učiniti sa tim izazovima? Šta učiniti iz tih izazova? To nam je u izazovu. To je viša svrha. To je svrha srca. Svrha srca je bijeli čarobnjak, ali svrha srca je i žuto sjeme. Posaditi novi život. Svi ljudi kažu želim promjenu, želim da bude bolje, želim da bude drugačije. Pa idemo vidjeti u praksi. Praksa nama pokazuje da li mi to stvarno želimo ili ne želimo. Neke duše čak i razviju želju, jaku želju da promijene stvari, ali su ograničeni karmom. Ta karma, ne znam zašto ne mijenjam stvari, ta karma vam je ovaj izazov. Želio bih nešto promijeniti, ali mi je izazovno. Preteško mi je. Preizazovno za mene. Nisam spreman. Ali znam da je dobro za mene. Vidite, žuto sjeme, to su kreativni počeci. Kako iz teorije krenuti u praksu i ta praksa će nam biti u izazovu. Koliko ćemo više ući u to sazrijevanje, jer što znači žuto sjeme? Razbijanje, sputavanje starih ljuski, starih sila koje nam više nisu potrebne. I vidite kako je cijelo čitanje ove godine, sve je u tom razbijanju starih struktura i u početku nečega novoga kroz praktični duhovni rad. Nemojte da vam bude teško. Možete raditi jagije, možete raditi rituale, možete raditi analize. Mogu vam drugi ljudi pomoći u tome. Mogu neke stvari čak i drugi ljudi i raditi za vas, za nešto što ne možete sami. Nemate neku dovoljnu, ne znam, kvalifikaciju, inicijaciju ili ovo ili ono. Ali na tim stvarima treba raditi. Naravno, sada dolazimo na onu najveću snagu koja nam gura energiju bijelog čarobnjaka. To je okultna snaga, to je plava ruka. Plava ruka, kako ja često objašnjavam mojim klijentima kada dođu na ovaj galaktički potpis začarani vali 52 godine života na zamak života, plava ruka se objašnjava na taj način kada, kao kad vidite prosjaka na ulici, obično prosi ili desnom rukom ili lijevom rukom, ali malo tko prosi ovako, kao da pijete vodu iz česme ili iz nekog izvora. Tako izgleda energija koja se spušta u plavoj ruci i koja se poslije završava u svome ciklusu, u svojoj mudri koja označava završeni ciklus, krećemo u novi početak. Jer što je plava ruka? Što je naša okultna snaga sljedeće godine? Put ljepote. Put ljepote znači, vidite opet, otpuštanje
svih starih struktura kako bi ja uistinu razvio put ljepote, znači put duhovnog života i put ljubavi. Ne sentimentalne ljubavi, nego prave istinske ljubavi, požrtvovanja, žrtva za više dobro. O tome nam govori plava ruka, o tome nam govori tot tarot, kabala, drvo života. Toliko staza, toliko sefira na tom kozmičkom drvetu života koje nam upravo govore ili direktno ili indirektno o najvažnijoj stvari duhovnog života. Žrtva za više dobro. Što znači žrtva? Znam da mi neke stvari možda u životu nisu drage, neke stvari mi se i ne daju. U nekim stvarima i ne vidim stvarno smisao. Ali sam spreman otvoriti se božanskoj milosti da djeluje u meni, da djeluje kroz mene, kako bih naučio što je stvarno istinsko dobro. Znači, ta snaga plave ruke je manifestacija duhovnih vještina. Plava ruka govori o našim talentima, o našim alatima za djelovanje. Dakle, kada uzmemo cijelu ovu kozmičku godinu, ona nam govori o dubokom ulaženju u duhovni život, o pravoj mistici, o pravoj magici, o pravoj duhovnosti. Ozbiljan rad na sebi. I jako smo podržani od 26.7. nadalje, rekao sam, svaka godina je podržana za duhovni rad, ali ova godina, barem prema kozmičkim energijama, prema galaktičkim energijama, galaktičkim snagama koje dolaze, izrazito je podržana za ovu vrstu rada, za ovu vrstu transformacije. Znači, to je jedno prirodno postojanje, nevidljive sile koje se kreću u našem životu, koje dolaze u naš život i koje nam pomažu da zauvijek otpustimo ovaj materijalni svijet. Da se više nikada ne rađamo u njemu. Eto, hvala vam na pažnji. Za one koji su više zainteresirani, svi moji kontakti nalaze se u opisu ovoga videa. Dakle, do sljedećeg pozdrava, želim vam lijep pozdrav, želim vam uspješan duhovni rad i da uz bijelog intoniranog čarobnjaka razvijete svoje mogućnosti, svoje potencijale i svoju duhovnu snagu do maksimuma. Doviđenja.